Svako ko ima djecu i živi u Njemačkoj ima pravo na Kindergeld. Time se podrazumijeva da u Njemačkoj ima prijavu boravka. Nakon što dijete napuni 18 godina, još uvijek može primati Kindergeld, ako se i dalje školuje ili je prijavljen na Arbeitsamt. Pravo na Kindergeld ima gotovo svako dijete do maksimalno svoje 25. godine života. Koliko iznosi dječji doplatak u 2020. godini? Za jedno ili dva djeteta 204 eura po djetetu, za treće dijete 210 eura i za četiri ili više 235 eura po djetetu. Koliko dugo dijete ima pravo na dječji doplatak? Dijete ima pravo na isplatu dječjeg doplatka do 25. godine života. Kada prestaje isplata dječjeg doplatka? Kada dijete navrši 25. godinu života, prestaje isplata dječjeg doplatka, bez obzira da li je dijete još u školi ili je nezaposleno nakon završene škole. Koliko dugo dijete dobiva doplatak ako ne radi Ausbildung? Ako nakon 18. godine dijete nije našlo mjesto da bi radilo Ausbildung, ima pravo i dalje primati dječji doplatak, ali mora biti prijavljen na biro, znači mora biti na Arbeitsamtu prijavljen kao arbeitslos. Tko dobiva dječji doplatak ako su roditelji rastavljeni? Ako su roditelji rastavljeni, doplatak se isplaćuje roditelju kod kojega dijete živi. Kinderzuschlag je dodatak na dječji doplatak. Pravo na Kinderzuschlag imate ako dijete nije starije od 25 godina. Ako oba roditelja zajedno zarađuju minimalno 900 eura bruto ili ste samohrana majka ili otac, onda je taj iznos 600 eura bruto. Ako vam prihod prelazi 1535 eura, nemate pravo na Kinderzuschlag. Ako je prihod manji, iskoristite ovo jer to je vaše pravo. Ako ste u situaciji da zarađujete manje od 1535 eura, novac će vam uvijek dobro doći. Dodatak na dječji doplatak se uvijek odobrava na 6 mjeseci i ne isplaćuje se unazad, kao što je to slučaj kod dječjeg doplatka. Kako zatražiti Kinderzuschlag? Kinderzuschlag možete zatražiti u Familienkasse ili online ispunite zahtjev. Kako se računa Kinderzuschlag? Zuschlag se računa tako da je minimalna plaća za isplatu 900 eura bruto. Kako prihod raste, tako se Kinderzuschlag smanjuje, a maksimalno on iznosi 185 eura. Kako zatražiti Kinderzuschlag? Zuschlag možete zatražiti ako donesete potvrdu o prosjeku prihoda od zadnjih 6 mjeseci. Trebat će vam i popis novčanih izdataka koje imate mjesečno. Evo ljudi, to bi bilo to u današnjem videu. Jedan kratak video o Kindergeldu i Kinderzuschlagu. To je znači, svi imate pravo na to koji imate djecu, iskoristite to. Dobio sam jako puno poruka što se tiče Kindergelda i Kinderzuschlaga, ali to je zapravo skroz jednostavno, nema se tu šta puno pričati o tome. Zato je video je, evo, 3-4 minute dugačak. Znači, iskoristite to pravo. Više nema kao prije, su ljudi iz Hrvatske znali doći ovdje, raditi ovdje, prijave djecu, a djeca žive u Hrvatskoj sa mamom. Toga više nema. Znači, kad budete tražili Kindergeld za vaše dijete, djecu ćete morati povesti sa sobom da se vidi da su ona tu. I to bi bilo to. Zapratite kanal, lajkajte video i idemo dalje. Pozdrav!